Građani Dervente ispratili su staru i dočekali pravoslavnu novu godinu po tradiciji na Trgu pravoslavlja, na platou ispred sabornog hrama Uspenja Presvete Bogorodice. Pod vedrim nebom, uz kuvano vino i narodno kolo, Dervenčane su zabavljali dervinski izvornjaci i Markato band. Pola sata prije ponoći muzika je stala kako bi vjernici prisustvovali molebanu, kojim je molitveno dočekana nova godina po julijanskom kalendaru. Nakon toga, nebo nad Derventom obasjao je vatromet. Dervenčani složni u željama da je zdravlje na prvom mjestu. Ponoć su dočekali dobro raspoloženi, a lijek za hladno vrijeme našli su u kuvanom vinu. Mi volimo ovu izvornu muziku i ono što smo, tako da odemo svađe i volimo ovo. I bili smo i prošli puta, isto i tako. Kaj je zima, nije zima, naroda nema. Zima nije. Sama ko voli tu. A ovako nije zima. Evo, večera smo ovdje malo sa društvom, dođe da proslavimo. Kako god bilo, dobro je nama. Bitno da se družimo i to je najvažnije. Neke želje za ovu godinu? Najviše zdravlja, da prođe ova korona i ovo sve. To je najviše. Proslavit ćemo dobro, sigurno. Veselo. Dolazite li ovdje svake godine? Da, svake godine. Pa tradicija, normalno. Očekujemo da nam je ljepše, bolje, naprednija, brećetnija, kako narod stari kaže. To je to, da nas zdravlje posluži mimo korone. U ponoć se sugrađanima obratio gradonačelnik Milorad Simić, poželivši im srećnu i uspješnu pravoslavnu novu godinu. Ovo je nešto dobro, ovo nije ni na čiju štetu. Ne bi volio da neko nađe prostora i ne daj Bože spomene kako opet nešto slavi Republika Srpska i mi, evo, nesretni Srbi, kao 9. januar. Pa, meni ne smeta neki mart. Što bi nekome smetao januar? Što bi smetala istorijska činjenica pravoslavna nova godina? I hoću da vjerujem da neće, recimo, doći, ajmo, do te vrste priče. U svakom slučaju, obradovan sam, moje čestitke svim mojim sugrađanima. Organizacija ovogodišnjeg dočeka povjerena je, kao i ranijih godina, Srpskom prosvjetnom kulturnom društvu Prosvjeta, s tim da se u ulozi organizatora ove godine našla i turistička organizacija grada. Predsjednik Dervinske prosvjete, sveštenik Dalibor Đekić, podsjetio je da prošle godine manifestacija nije održana. Slava Bogu, ove godine opet nastavljamo tu svoju tradiciju koju smo započeli još 2003. godine. Započeo naš upokojeni prota Dragan Kajinović sa prosvjetom, koji je tada on vodio. Danas vodim ja. Na čelu sam Srpsko prosvjetno kulturno društvo Prosvjeta. Pa eto, to je u našoj organizaciji. Zajedno sa nama je turistička organizacija grada Dervente. U ime svih onih koji su bili u organizaciji, Đekić je svima poželio srećno i Bogom blagosloveno novo ljeto. Sreću, zdravlje i svako dobro na mnoga ljeta.